Dragi moji, želimo iščitati onu najvažniju rečenicu koju Isus želi da danas primiš u svoje srce. A to je rečenica, Isusov zaključak, da nesreće koje se svakodnevno događaju, bilo u prometu, bilo u zraku, gdje god, nisu uvijek kazna za naše grijehe. Mogu biti, ali nisu uvijek kazna za naše grijehe. Često ljudi zaključuju da prirodne katastrofe ili prometne nezgode upravo su kazna za određene čak grijehe. Ako si napravi to, pa evo, to se događa. Međutim, ovaj današnji odlomak Evanđelja dokazuje da nije tako. Svaki je čovjek pozvan na obraćanje. I to je najvažnije. Nedostatak obraćenja dovodi do raspada ljudskog života. U pitanju nije grijeh. Današnja tema nije grijeh, nego obraćenje, koji je važniji od grijeha. Kada Bog dozvoljava da se razori tvoj život? Ili uopće to Bog dozvoljava da se razori tvoj život? Da se sruši tvoj život? Da, dozvoljava. Isus uz pojašnjavanje svakodnevnih nesreća ispričao je i prispodobu o smokvi koju poznamo, koja kroz nekoliko godina nije rađala plodom. Da nije rodila godinu dana, 2 godine, sve bi bilo u redu, ali već godinu za redom ne rađa plodom. Ako vi sami znate, ako smokva ne rađa plodom, čudna je to smokva, jer svaka smokva rađa plodom. Ali to je slika nekoga tko se godinama ne obraća. Za njega ne postoji pojam obraćanja. 3 godine znači puno. Isus govori o stanju čovjeka koji se dugo ne mijenja. Vrlo se teško živi s takvim čovjekom, koji samo predbacuje drugome nešto, a sam se ne mijenja. Uglavnom, događa se o njemu zlo, ali on uopće ne reagira. Ne obraća se. U to pojavljuje se lijek, jer Bog uvijek ima lijek. Vinogradar okopava i pognoji smokvu. Još ove godine 2 izraza ovdje su vrlo zanimljiva, ljekovita. Okopati i pognojiti. Drugim riječima, baciti đubre. To se isto može povezati sa prošlošću. To su upravo dani kada si ti bio ponižavan, ti bila ponižavana. Doslovce, drugi su te kopali, šutali, a možda i bacili u đubre. Možda bilo i toga. Mnogi brakovi sa više godina staža mogu se jako iznenaditi kada nakon mnogih godina dogodi se razdor među njima ili neka pukotina u braku. Nešto čudno. Međutim, to je samo dokaz da od samog početka njihova relacija nije bila dobro izgrađena. Nisu znali dobro komunicirati. On njoj nije znao pomagati, uvijek čekao da ona to sve napravi. I tako 3 godine, 6 godina, 9 godina. Nisu znali dobro komunicirati, niti izgraditi gledanje prema istom cilju. On na nogomet, ona s kolegicama. Ljubav je nešto što se gradi godinama. Neki supružnici misle da će ih držati sakramentalna milost, što je normalno i jest tako. Zato dolazite pred oltar. Međutim, kada se nešto ružno dogodi među vama, jako se iznenadite. Zar sam ja to mogao napraviti? Zašto
to Bog dopušta nakon toliko navodno sretnih godina. Možda se to može objasniti na način kao da Bog namjerno dozvoljava jedno vrijeme, prividno vrijeme izgrađene bračne zajednice, sve do trenutka koji će prekinuti laž i neizgrađene relacije među bračnim drugovima. I upravo tada puca zaštitni kaput. Sve što je bilo u nama, odnosno u vama, griješno, slabo, neformirano, ispliva na površinu. U tom trenutku Bog ko da se povlači. Kaže, ja više ne mogu njih držati u takvoj laži. Sad ću ja napraviti korak natrag, neka oni sami to sređuju među sobom, jer drugačije neće ići. Bog nas uvijek štiti od nas samih. Jer ako Bog bi mi sve dozvoljavao, kud bi ja završio? Neke stvari ne radimo u životu samo zato jer Bog nas čuva pred njima. Kad se Bog povlači, dopušta nam izmjeriti se sa svojim posljedicama svih naših postupaka. Time pokazuje što smo krivo radili prema drugoj osobi. Možda uvijek bila gluma, možda prisilno ponašanje u nekim situacijama u braku. Ako bi se to ne dogodilo, onda bilo bi još gore. Da Bog nije se pomakao, da nije stao korak unazad, bilo bi još gore. Upravo taj trenutak povlačenja se Boga, samo da vidiš svoje grijehe, možemo upravo usporediti sa okopavanjem i bacanjem gnojiva, đubreta. Jer upravo tada vidiš kako te je šutnuo život i u kojem si gnojilo. Tek onda događa se pravo obraćanje, ako to shvatiš, što nije u redu, što je grijeh, što je udaljenje od Boga. Bog kroz okopavanje i gnojenje jako puno riskira. Moguće je da bračni drugovi nakon tog iskustva okopavanja i gnojenja, povlačenja se Boga, nađu se okopani i ležeći u gnojivu zbog svoga života i neće se htjeti više vratiti k sebi. To je Božji rizik da prekine tu fazu. I samo zbog toga on to radi. Ako se nalaziš u teškoj situaciji, fizičkoj, psihičkoj, i osjećaš se okopanim, pognojenim, tada znaj da je to posebna godina kada Gospodin daje ti šansu postati svetim. Jer dosadašnje laži o sebi potpuno to spriječavaju. U tom trenutku mnogi postaju svjesni kada Bog prekida taj zaštitni jastuk, zaštitni plašt. Postaju svjesni svojih grijeha i postaju sveti. Bog dozvoljava naići na probleme, na vrlo čudne životne situacije, da se probudimo i da se obratimo i vjerujemo u Evanđelje.